Ovo je jedan od njih, putokaz u noći u Zadarsku gradsku luku. Jadranski svjetionici nastali su na prijelazu između 19. i 20. stoljeće. Svaki od njih ima svoju priču, a njihova zajednička priča zove se Legende svjetla. Ugostili smo Legende svjetla prije 2 godine kad je projekt krenuo. U međuvremenu projekt se dobro pokrenuo. Jurica i Igor oplovili su Jadran i obišli 48 svjetionika. Davno na jednom od njih rodila se ljubav prema svjetionicima, dok je Jurica još učio svoje prve korake. Mama je tu, mi smo 80. godine krenuli na prvi svjetionik. Ja sam bio beba, koliko, godinu dana? Godinu dana je bio, da. Tako je. Moja sestra se rodila praktički na svjetioniku. 80. godine smo bili na Svetom Ivanu i onda smo išli na Svetog Andriju u Dubrovnik. Bili smo tamo 10 godina na Svetom Andriju u Dubrovniku i bilo nam je lijepo dok smo bili svi skupa. Imali smo malo zemlje na Svetom Andriji pa smo se zabavljali s tim. Bilo je i ribe, lovili smo ribu. Jurica je znao svoju priču. Priču o jednoj obitelji, sve radosti i tuge koje donosi život na osami, koji za nevremena ili u potrebi za liječnikom zna biti i više nego težak i nepredvidiv. Nepredvidivo je bilo i snimanje u koje su krenuli dok se stvarala trilogija. Jedrilicom kroz more putovanje je romantičnije, ali i dinamičnije. U početku je to sve izgledalo, kako bi rekao, točno ono što turisti vide na razglednicama, sve lipo, krasno, malo tamo. Ali onda kad se nađeš par puta u situaciji da se, ne može otići jedan dan sa svjetionika, što je samo jedan dan, što je opet, nama je to, čak u tom trenutku je bilo možda zabavno na neki način. Ali se vidi na tim licima tih ljudi da takve stvari znaju biti ne baš zabavne, nego da malo zahtijevaju čvrstu glavu, čvrstu volju i sl. Trilogija, dokumentarni film, buduća knjiga Legende svjetla i izložba fotografija završila je svoj terenski dio i već pronašla put ka priznatom projektu, ne samo hrvatske, već i europske baštine. Postoji nešto što je kulturna baština koju čovjek napravi na tim otocima, od Suhozida pa do Svjetionika. I zato mi je strašno drago što su entuzijasti zapravo prepoznali tu priliku da i na taj način afirmiraju otoke, Jadran, taj hrvatski dio koji je uvijek bio najmanje anoniman svijetu i Europi i da ga prezentiraju. Drago mi je što surađujem s tim ljudima na projektu. Nažalost, tata je pokojni, umro je 2009. godine, nije stigao ni u mirovinu otići. Na neki način, želim to posvetiti majci i ocu i obitelji, ali i svima onim drugima koji su živjeli na taj način, jer to nije nimalo lagan život, živi se zimi, živi se onda kad mi mislimo da ti dijelovi zemlje ne postoje.